Od našeg zadnjeg susreta, to je bilo prije dva dana, zapravo trostručio se broj osoba koje su pod zdravstvenim nadzorom, tako da sinoć negdje do 8 sati što smo uspjeli prebrojati u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Brodsko-posavske županije, imamo 383 osobe pod nekom vrstom zdravstvenog nadzora, znači samoizolacija ili slično. Oni su kod kuće i javljaju se epidemiolozima onako kako je i propisano. Kad pribrojimo i one ranije, je da otprilike negdje 20 osoba je testirano i svi su za sada negativni. Ovog trenutka imamo još par osoba koje očekujemo nalaze, ali kako se situacija mijenja iz sekunde u sekundu, iz sata u sat, kolege naravno u kontaktu sa ljudima koji su u samoizolaciji ili sa nekim drugim ljudima mogu postaviti još koju potrebu za tim testiranjem. Ono što je obilježilo ova dva dana je, dakle, jedan predani rad svih zdravstvenih službi. Mi smo imali na mobitel koji je već objavljen javno otprilike u dva sata nekakvih 70 poziva, što opravdanih, što potpuno neopravdanih, pa bih molio evo i ovim putem da ljudi koji imaju pitanja koja su, dakle, u svezi problematike, a tiču se, dakle, ove situacije sa koronavirusom, danas i pitaju, a ovi drugi koji bi nam htjeli poželjeti dobro jutro ili laku noć, da to urade na neki drugi način. Također bih molio, kako smo se zahvaljivali ljudima prije dva dana koji su izdržali ono vrijeme samoizolacije, jučer je bilo dojava na taj broj sa nepoznatog broja, dakle, ljudi su blokirali broj pa ne možete vidjeti ko vas zove, i prijavljivali neadekvatno ponašanje i zapravo, a ja ne mogu potrijebiti riječ neku drugu i zapravo niti ne želim potrijebiti drugu riječ osim glupo ponašanje i neodgovorno ponašanje osoba koje su u samoizolaciji, a da su izlazile vani. Dakle, još jednom ponavljam, to nije način ponašanja kojim ćete zaštititi niti sebe, niti svoje ukućane, niti svoje prijatelje. Zahvaljujem ljudima koji su takve osobe, kad su ih, dakle, vidjeli, prijavili centru 112, a kasnije i MUP-u. Ja moram kazati da smo mi osobe koje su u samoizolaciji poslali njihov popis Ministarstvu unutarnjih poslova,